Samo malo do Splita, jer evo, splitske turističke radnike zanima da li će oni možda moći nešto od toga koristiti. Tamo je Vedrana Krstić i Ivanišević. Jel se čujemo, Vedrana? Čujemo se, naravno. Evo, da čujemo šta vi želite pitati. Dobar dan, naravno, gospođi premijerki i svim našim slušateljima. Ako smijem, Silva, samo bi oko obrnula pitanje, zato što gospođu Kosor, evo, svi očekuju već ovog tjedna, najskorije što ona stigne od svojih silnih obveza ovdje u Splitu, prije svega na obilasku tunela Biokovo, 4. najdužeg tunela u zemlji. Gospođo Kosor, možete li već sada potvrditi svoj skori dolazak? Pa ne mogu sada. Pa evo, to mi je prvi glas da mi svi čekaju. Da, prvi glas. Naime, ja očekujem od resornog ministarstva da me izvijesti o mogućnosti dolaska i obilaska i da pače vrlo rado i evo s veseljem i ja sam pratila što se događa sa probijanjem tunela, ali naravno čim bude moguće, ako se tako dogovorimo, da ću i doći. Ali mislim da to nije najbitnije. Najbitnije je da vidimo što ćemo dalje. Da, pa to sam vas htjela pitati. Vi znate da nedostaje gotovo 150 milijuna kuna. Da. Stanovnici Zabiokovlja, da znate to i sami, dovršetkom tunela očekuju procvat i kraja, i turizma, i proizvodnih pogona, inozemne ulagače. Sve su oči uprte u vas. Možete li u ovom trenutku reći, postoji li ikakav model rješenja za dovršenje tog tunela? Ovako, vi znate da smo mi morali jako revidirati sve naše programe i planove za izgradnju cesta, autocesta, sve ono što je bilo u nekim boljim vremenima u programu. Ove godine, naravno, smo morali to revidirati, neke projekte potpuno zaustaviti, neke prolongirati, tražiti nove modele financiranja, odnosno kreditiranja. Tako je i sa ovim pravcem, ali evo, vidjet ćemo što je moguće učiniti. Ja danas ne mogu ništa obećati, osim da ćemo se maksimalno truditi. 150 milijuna kuna je ogroman novac. U ovim prilikama u kojima živimo, ogroman novac. Inače mislim da moramo promijeniti naše viđenje proračunskog novca. Dobro, ovo ne govorimo o proračunu, ali nekako se uvriježilo u Hrvatskoj da 100 milijuna, o milijun kuna se uvijek govori kao nekom novcu koji se treba pronaći, pa ne znači osobito puno, ali mislim da svaka lipa proračunskog novca je ogroman novac i na taj način treba početi razgovarati. Ogroman novac jer dolazi od poreznih obveznika. Prema tome, evo konkretno odgovor na naše pitanje. Tražit ćemo moguća rješenja, naravno u okviru mogućeg. Tako, meni je potpuno jasno što to znači za ljude koji žive u tom kraju, koje posebno pozdravljam danas, ali evo, činimo što možemo, pa ako treba ponegdje i pričekati, mislim da će ljudi to razumjeti. Dobro, čujemo da je.